Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas radimo krofne, ali iz rirne i sa jogurtom, znači jogurt krofne. I one će se raditi sa oštrim brašnom. Ovdje imam 450 grama, otprilike će nam trebati 450 do 500 grama brašna. Ovo tijesto inače treba da se onako lijepi za ruke kad budemo ga umijesili, vidjet ćete. Jogurt, otopljeni maslac, dvoje jaja, svježi kvasac, 4 kaške šećera, prstohvat soli i ovdje imam koricu limuna i rum, tu sam odmah zajedno pomiješala. I poslije će nam trebati još malo maslaca, kad se krofne ispeku, treba ćemo ih premazati cijele sa maslacem i onda ih valjamo u šećer sa pomiješan sa cimetom ili prije toga ćemo ih napuniti, ko želi sa nutelom, sa pudingom, sa čime želite, sa špricom, onom, sa duguljastim onim djavlićem, kako se kaže, ne znam, zaborava. Eto, sada ćemo odmah krenuti sa radom. Prvo ćemo pripremiti kvasac, zaboravila sam reći, ovdje imam 100 ml mlakog mlijeka. Stavit ćemo tu kvasac. Stavit ćemo jednu kašku šećera. I malo ovog brašna ću dodati. Opa. I sad ćemo to promiješati. Malo pustiti da nadođe. Sljedeće što radim je da ću ovo brašno, rekla sam 450 grama, s tim da sam odvojila ovdje malo. Naravno, trebat ćete i malo kad tijesto bude nadošlo, trebat će se premijesiti. Možete sa bijelim običnim brašnom to raditi, a možete, ja mislim da ću sa običnim bijelim brašnom, na običnom bijelom brašnom premijesiti tijesto. Dodat ću ovaj šećer, dodat ću su, umal prstom nisam premiješao. Mila majko, malo ćemo to promiješati. Dodajem odmah jogurt. Ja sam ovdje radila sa čvrstim jogurtom. Znači ovdje imam 200 grama čvrstog jogurta, a inače možete staviti ako nemate ovaj čvrsti. Mnogi me i pitaju koji je to čvrsti jogurt. Ima čvrsti jogurt kupiti, ja mislim da je Vindija. Ne znam ko proizvodi, zaboravila sam. Imate Dukatovi, imate s ovim malim čašama, ima i od Kili. Znači, stavila sam 200 grama čvrstog jogurta, vi možete staviti 150 ml tečnog. Ovdje imam otopljeni maslac. Mjere ću vam sve napisati u opisu videa. Opis videa uvijek spominjem, uvijek govorim je kada. Kliknete na naslov, dole fino iziđe sve napisano ili ona desno strelca, siva, sve fino. Kliknete na nju i sve će vam fino izići napisano. Ovdje imam koricu malo limuna i ekstrakt ruma. Možete staviti vanilju, dvoje jaja i to ćemo promiješati. Ja ću ovo promiješati sve poslije mikserom, pošto mi je lakše kad dodam kvasac i ovo mlijeko još. I kad to sve uradimo, ostavit ćemo da tijesto nadođe da se udvostruči. Ovi krofne stvarno će vam uspjeti sigurno. Najbitnije je da se rade u rirni bez ulja. Budu žute, lijepe, mekane, koji šta rum im daje poseban okus i ova korica limuna. Eto ga. Sada ćemo sačekati još malo kvasac i onda dodajem kvasac unutra. Evo ga, dodat ću kvasac. Sve ćemo to izmiješati. Rekla sam da ću sada nastaviti miješati mikserom. Skinemo s kaške i nastavljam miješati s mikserom. Poklopimo i ostavimo da se udvostruči. Evo ga, kad je tijesto ovako nadošlo,
Može više ako želite, a ja neću. Stavit ću malo, kao što sam rekla, običnog ovog glatkog bijelog brašna. I malo ću premijesiti. I onda ćemo razlačiti. Vidite kako je lijepo tijesto. Razvuću u jednu veću jufku. I imam ovdje kalup. Uzela sam onaj srednji za krofne. Imam još najmanji i najveći. Znači malo premijesimo. Stvarno je mekano tijesto ko duša. Stavljamo nešto. Ovaj serum limun osjeti super. Ništa nećemo puno. Slobodno ćete dodati naravno brašna ako budete osjetili da vam lijepi. E, sad ćemo fino razviti i onda ćemo vaditi sa ovim kalupom. Debljine 1 cm, 1,5 cm. Ovdje sam pripremila plet od rerne i sada sam uključila rernu na 180 da se grije. Ovaj ostatak ponovo premijesti i opet praviti krofne sa kalupom. Što ne mogne stati u jednu tepsiju, radim u drugoj manjoj. Evo, nadošle su, sad ću samo malo mlijekom od gore namazati i staviti da se peku. Evo, jedna je tura pečena, ovo vidite kako su lijepe, krasne su. Pekla sam i 25 minuta na 180, još su skroz vruće, ali ću ih premazati ovako, maslacem odmah, ovim istopljenim. Jedno 40 grama maslaca sam stopla. Onu drugu turu vidjeli ste da sam stavila u... Da se peče sada. Premazala sam mlijekom i stavila da se peče. Evo ovako lijepo maslaca. I ja sam ovdje uzela, predomisla sam, ja nisam baš neki lupte cimeta, ali eto ko želi može staviti u šećer cimet. Ja ću samo u šećer ih uvaliti. Ako uspijem dok su skroz ovako vruće i onda ću ih napuniti. Baš predivne. E, sad ćemo ovako. Okrenut ću ih i opet ću ih sve maslacom namazati. Evo, prvu turu iz one velike tepsije sam izvadila, pogledajte, stvarno su predivne. Vi možete u šećeru prahu da valjate i sad ću ja njih unutra malo napuniti sa kremom. Može i bez šećera skroz samo punjenje. Eto, ja sam ovako. I stvarno su prelijepe, izišle su fenomenalno. Ovaj recept je super. Tijesto nadolazi ko ludo. I sad čekam ovu drugu tur. Napunču i to je to.
Evo, dragi moji, ja sa onim punjenim namuči. Prvo sam sa ovim Nesquikom ovom. E, sa ovim, pa mi je to ispalo iz ovoga iz šprice, pa sam onda eurokremom. I onda sam u kantu i špricu i eurokrem i sve. Evo ga, napunila sam uglavnom, ispale su super. Znate kako fino, mirisno, ekstra. Evo unutra, kakve su fine, mekane. Kod uša. Baš su super. Ovaj rum i korca limuna daju poseban ukus. Rekla sam isto od cimeta, možete staviti u šećer. I ova druga tura se peče. Isto tako će se desiti s njom, samo je neću puniti ni sa čim. Eto, rađe presjecite pa namažite unutra i to je to. Ako nemate dobru špricu kao ja. Eto, za danas toliko od mene. Do sljedećeg videa. Ja vas puno pozdravljam.